Još jedno gradsko vijeće prošlo je bez točke vezane za stanove za mlade. Ipak vijećnici uspjeli potaknuti raspravu. Mladi napeto iščekuju trenutak kad će natječaj biti otvoren. Kupci se sve češće žale na visoke cijene u trgovinama. Istražili smo zašto do poskupljenja dolazi. Provjerili smo što se nalazi na jelovnicima dubrovačkih osnovnih škola. Školski djelatnici su za uvođenje više jela s ribom i ribljim proizvodima. I to po preporuci Ministarstva poljoprivrede. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Preko pola godine na gradskom vijeću nije se našla točka stanova za mlade. Stanovi u Mokošici su spremni za useljenje, ali očigledno je da negdje zapinje. Mnogi mladi željno iščekuju natječaj, a najviše ih brine hoće li ga dočekati dok su još uvijek u toj kategoriji. Rješavanje stambenog pitanja u Dubrovniku uvijek je gorući problem, osobito za mlade i mlade obitelji koji često ne vide način na koji bi dobili svoja četiri zida. Zato mnogi prate odluke grada vezane za stanove za mlade. Ja sam nezaposlena ženska osoba, brinem se o svom djetetu koji je trenutno doma, upisan je u vrtić, ali evo zbog ove situacije ne ide u vrtić i imam muža koji je zaposlen i živim u roditeljskoj kući, odnosno u kući svojih roditelja, znači nemam svoj stan. Mislim da treba nekakav poticaj, jeli, općenito za mlade da bi imali riješeno stambeno pitanje. Pa jako teško, mislim, ne može se sigurno bez kredita sad koliko su ljudi kreditno sposobni po ovom gradu, tako da su to, reklo bi se, nemoguće misije. Stvarno, na ovakve cijene, na standard bez kredita je jako, jako teško. Pa mislim da je tu najviše zapeo na nekakvim internim dogovorima, koliko vidim u javnosti, dokumenti su spremni, samo eto treba taj dogovor past u gradskom vijeću, a zašto se to ne događa, stvarno ne znam, ali eto, bilo bi lijepo kad bi se to malo više ubrzalo. No stanovi za mlade pred gradskim vijećnicima nisu se našli kao točka već mjesecima, pa novi sastav nije uopće imao priliku o tome diskutirati, iako su najave bile drugačije. Ono što je sada ključno je da dobijemo čim prije mišljenje RIF-a, obećanje je da ćemo ga dobiti u idući ponedjeljak, dakle ovaj ponedjeljak koji je pred nama, nakon toga idemo u daljnje korake pred gradsko vijeće, cilj je da gradsko vijeće sredina listopad donese odluku konačnu vezanu za stanove i onda idemo u natječaj. Ali ni na jučerašnjoj prosinačkoj sjednici stanovi za mlade nisu našli svoje mjesto. Ipak van točaka dnevnog reda vijećnici su uspjeli progurati raspravu. Što je i kakve su zadnje informacije po pitanju stanova za mlade u Mokošici, dakle kada ćemo konačno usvojiti odluku, jesu li sve nadležne institucije, odnosno nadležna tijela dali potrebne suglasnosti i hoće li se stanovi dodjeljivati po modelu 10-godišnjeg najma uz mogućnost otkupa po zajamčenoj cijeni od 1300 eura. Uistinu tu smo imali problema, mogli smo mi ići sa tom odlukom. Mogli smo ići. Neki drugi gradovi su išli, nisu pitali nikoga i prošlo je. Nismo željeli ići s tramputicama. Sada radimo izmjenu, prilagodbu navedene odluke sukladno i zakonu o socijalnoj skrbi, sukladno socijalnim cenzusima i slično i vjerujem da će vrlo skoro ona doći pred vas vijećnike. Ja bi najsretniji bio da su ti stanovi u ovom trenutku prostor u kojem se mladi ljudi smiju, uživaju i čekaju Božić. Nažalost, još uvijek nisu, ali vjerujem da će skoro biti. No prigovori vijećnika daju naslutiti da i kad točka dođe na gradsko vijeće, neće tako lako proći. Neki su rekli da prodaja stanova u Mokošici po povlaštenim cijenama nije u skladu s trenutnim propisima Republike Hrvatske. Kada mi stanove za koje se grad zadužio i koje je izgradio planiramo prodati po povlaštenim cijenama, onda grad Dubrovnik time gubi značajan dio stambenog fonda zbog kojeg se zadužio. A ukoliko i gradonačelniku Frankoviću pođe za rukom izbušiti hrvatski pravni sustav da bi se omogućio ovaj model kakav je on obećao, možemo samo zamisliti koliko će još malih općina, gradova u Republici Hrvatskoj na sličan način iskoristiti tu rupu. Ja nikako ne bi da se taj problem nastavlja.
A ljudi koji budu kupovali stan u okolici, prvu nekretninu, nažalost, porez na promet nekretnina će morati platiti u iznosu 3-4 tisuće eura gradu Dubrovniku i grad Dubrovnik je šteta da takvu mjeru nema u onoj dogradnji gdje se u onoj odluci koja se govori o potpori za socijalno stanovanje, da se ljudima i taj porez na prvu nekretninu na neki način ne vrati jer dobiješ povoljni stan, a onda opet gradu Dubrovniku platiš 3%. Puno problema, a malo rješenja. Tako bi se mogao opisati proces vezan za stanove za mlade u Dubrovniku. A u vrtlogu komplikacija, mladi ljudi koji napeto očekuju natječaj za stanove, polagano gube prava da bi se na njega i prijavili. Neki su se pomirili na život s roditeljima, drugi odlaze u podstanare, a svi skupa lagano gube nadu da će ikada imati svojih par kvadrata. Natječaj za stanove za mlade objavit će se nakon sljedeće sjednice gradskog vijeća, rekao nam je gradonačelnik grada Dubrovnika Mato Franković. O proračunu i drugim aktualnim temama razgovaramo odmah nakon vijesti u emisiji Na dnevnoj bazi. Na iduće vijeće ide odluka, nakon toga ide natječaj i u konačnici ide dodjela stanova. Mi, ja ne bih rekao da bušimo pravne rupe, nego mi lomimo led i valjamo brda da bi našim mladima osigurali stambeno zbrinjavanje. I osiguravamo ne samo mladima grada Dubrovnika, nego kroz ovaj model koji mi predlažemo i koji mi nosimo u svom programu, zapravo ćemo omogućiti svim jedinicama lokalne samouprave da po istim principima mogu dodjeljivati i zemljišta, i objekte, i stanove mladim ljudima. A jučerašnja sjednica gradskog vijeća grada Dubrovnika donijela je i burne rasprave na točke od kojih se to i nije očekivalo. Pala su neka obećanja, ali i pozivi na ostavke. Bruna Papić. Prihvaćen prijedlog proračuna za sljedeću godinu, izbjegnuta vijećnička pitanja, odbijeni amandmani. Situacija se zahuktavala i na nekim čisto formalnim odlukama. Nikada, Đivo Brčiću, u 30 godina se nije dogodilo da je Skupština Saveza športova, dobro ne slušajte, je promijenila bilo koji prijedlog izvršnog odbora. Pročelnik Brčić izvjestitelj je predmeta prijedloga članova u povjerenstvo koje će ocjenjivati projekte i programe u području javnih potreba u športu, a neki od vijećnika referirali su se na vezane ruke gradskog vijeća po tom pitanju. Mnogi od njih nisu zadovoljni. Ja vam odavde odgovorno tvrdim, ako budem u krivu, ja ću vam se ispričat, ne ovdje, nego i putem televizije. A vi meni kažete, hoćete li vi podnijeti ostavku ako ste nas obmanuli, na koji se zakon to pozivate? Bilo je tu i zamislite još osnivanja novih tijela, pa će tako grad formirati tijelo koje će nadzirati rad Saveza športova, odnosno jesu li ispunili uvjete koje je sam gradonačelnik jučer predstavio, a jedan od njih je i rok od pola godine za objaviti sve potrebne dokumente. Recimo kad uđete sada na njihovu web stranicu, vi ne možete naći statut Dubrovačkog saveza športova, vi ne možete naći zapisnik sa iti jedne skupštine i sa iti jednog izvršnog odbora. Moram priznati da me u ovom trenutku vijećnik Kristić prosvijetli. Ponovno su se potezala i neka stara pitanja. Smatramo da je stvarno neprimjereno da se za političke stranke izdvaja isti iznos kao što je bio i 2019. A stanje u proračunu je bitno lošije. A dobili su samo kratak odgovor. Zahvaljujem, poštovani predsjedniče, ne prihvaćamo navedeni amandman. A ništa nije moglo proći i bez poslovica i pošalica. I to vezano za točku o prijenosu vlasništva prizemlja Ljetnikovca Bunić Kaboga s Hrvatskim restauratorskim zavodom. A to što netko više voli biti u Ljetnikovcu, pa ja volim biti u Ljetnikovcu. Lijepo je tamo. A do ljeta još ima kad se grad nada boljoj sezoni i rebalansu proračuna. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježen 5341 novi slučaj zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva danas ukupno
32.603. Među njima je 2.391 pacijent na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 311 pacijenata. Preminulo je 76 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u protekla 24 sata zabilježena su 52 nova slučaja zaraze COVID-19. Riječ je o 21 osobi iz Dubrovnika, 7 osoba iz Konavala, 6 iz Metkovića, 5 osoba iz Korčule, 4 iz Župe Dubrovačke, 3 osobe iz Lumbarde i Ploča, te po jednoj osobi iz Opuzena, Slivnog i Smokvice. Izliječene su 144 osobe. U protekla 24 sata obrađeno je 659 uzoraka. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 46 osoba pozitivnih na koronavirus. 6 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb, 5 je na respiratoru, a jedna osoba je na kisiku. U samoizolaciji je 799 osoba, a u protekla 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Na dnevnom redu današnje sjednice Vlade našao se prijedlog izmjena i dopuna Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Vlada je donijela i dvije odluke o programima potpore zbog otežanih uvjeta poslovanja uzrokovanih pandemijom COVID-19, i to za sektor peradarstva te za primarne poljoprivredne proizvođače u stočarstvu. Zakonskim se prijedlogom također uvodi nova sigurnosna mjera koja se odnosi na obavezu predočenja dokaza o testiranju, cijepljenju ili preboljenju zarazne bolesti radi ulaska u određene prostore, te se detaljnije razrađuje primjena navedene sigurnosne mjere prilikom ulaska u prostore javnopravnih tijela, kao i obaveza odgovornih osoba u javnopravnim tijelima da osiguraju njenu provedbu. U svrhu provedbe novo uvedene sigurnosne mjere dopunjuju se ovlasti sanitarnih inspektora Državnog inspektorata u izvršavanju nadzora nad provedbom nove sigurnosne mjere, te se propisuje prekršajna kazna za odgovornu osobu ako ne osigura provođenje posebne sigurnosne mjere u iznosu od 30.000 do 50.000 kuna. Punkt za cijepljenje i u tjednu pred nama bit će organiziran u sportskoj dvorani u Gospinom polju. Cijepljenje će biti organizirano za sve zainteresirane hrvatske državljane koji žele primiti prvu i booster dozu, i to u srijedu i četvrtak 8. i 9. prosinca u vremenu od 8 do 12 sati. Booster dozu mogu primiti sve osobe kojima je proteklo 6 mjeseci od primanja druge doze cijepiva Pfizer, Moderna i AstraZeneca, odnosno 2 mjeseca od primanja jedne doze cijepiva Johnson & Johnson. Na raspolaganju će biti cijepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dođu na tašte, te da sa sobom ponesu bočicu vode kako bi lakše podnijeli cijepljenje. Navedenim datumima neće biti cijepljenje stranaca, a svi zainteresirani strani državljani za cijepljenje mogu svoje cijepljenje prijaviti izvan punkta, i to putem e-maila vaccination@tzdubrovnik.hr. Sve češće čujemo kako su neke osnovne namirnice i artikli u trgovinama sve skuplji i skuplji. Razloge poskupljenja i reakcije građana donosi Robert Žarak. Uz pandemiju ovih dana popularna tema razgovora su i visoke cijene u trgovinama. Pa, slušajte, ulje, najviše, što je najpotrebnije za kućanstvo. To je istinito. Pa mlijeko, isto. A sad ovo alkoholna pića i ovo sve cigari, to mi nije žao. Uđete u butigu, sve što je bilo, evo primjer ulje obično, od 10 kuna na 12, 13, cukar, da ne govorim, vidite i sami. Je to nešto naglo da ste primijetili s vremenom stalno? Pa pomalo, čovjek to primijeti koji ide u butige i to, ali ono mic po mic pa to ide. Navodno drže neke cijene na akcijama, ali kad dođete na kasu i platite račun, to je nešto sasvim drugačije. Izložene cijene ne odgovaraju cijenama onima koji su na računu i na kasi, i još reklamna roba nije onakva kakva je u trgovinama. U dućanu isto je litra osnovnog mlijeka poskupjela sa 5 na 5,99, znači 6 zaokruženo kuno. Ova poskupljenja i nedostupnost proizvoda samo su vrh sante leda. Međutim, ono što je ključno jest poremećaj opskrbnih lanaca. Općenito tematika opskrbnih lanaca nije bila u središtu interesa šire javnosti u razdoblju prije pandemije. Međutim, pandemija COVID-19 je
mnoge sektore gospodarstva i mnoge industrije dovela doslovno na koljena, tako da se problematika opskrbnih lanaca postala je sve aktualnija. Imamo sad primjer konkretno automobilske industrije, jedan u nizu primjera, gdje zapravo zbog nedostataka određenih komponenti, konkretno računalnih čipova, dolazi do situacije nemogućnosti isporuke vozila, odnosno prolongiranja rokova isporuke za krajnje kupce. Sve to dovodi do smanjenja raznolikosti izbora za kupce, pandemija je i ovdje veliki faktor i dok se možda nije toliko osjetilo u kratkim lancima opskrbe poput lokalnih OPG-ova, na globalnoj razini lakše poremetiti karike u lancu. I naravno to se sve kasnije reflektira na onog krajnjeg kupca i ono što kupac u maloprodajnom okruženju, znači u nekakvoj prodavonici, internetskoj ili tradicionalnoj, ima prilike vidjeti. Na opskrbu mogu utjecati i događaji koji na prvi pogled ne izgledaju tako važni za kupce, poput nasukavanja broda u Suezkom kanalu u ožujku, koji je onemogućio plovidbu stotinama kontejnerskih brodova. Proizvođači na neki način odlučuju se na neke korake koje zapravo u razdoblju prije pandemije ne bi vjerojatno niti uzimali na razmatranje. Naprimjer, odlučuju se za izmještanje mjesta proizvodnje iz Kine u neke druge države. Ili recimo, odlučuju se za neke alternativne vrste prijevoza. Umjesto brodskog, odnosno morskog prijevoza, odlučuju se recimo za neke skuplje alternative kao što su zračni prijevoz i slično. Sve to ponovno utječe na konačne cijene koje kupci vide na policama i dok je dobro ponekad znati uzrok ovakvih poskupljenja, građani će biti mirni tek kada se cijene ponovno spuste. Ministarstvo poljoprivrede predložilo je uključenje ribe u školsku prehranu. Provjerili smo je li riba uključena u prehranu dubrovačkih osnovnih škola, koliko se često jede te nalazi li se uopće na jelovnicima pojedinih dubrovačkih škola. Mija Josipović. Stjecanje zdravih navika kod osnovnoškolaca cilj je svih školskih i zdravstvenih djelatnika koji su uključeni u odgojno-obrazovni sustav. Tako se u pojedinim osnovnim školama na meniju može naći raznovrsna prehrana. To su uglavnom, što bi mi rekli, jela na žlicu, domaća, kombinacija nekog povrća, riže, ponekad tjestenina. Petkom obavezno je to riba. Djeca su se već naučila na te naše menije. Jede se ono što se kaže domaća hrana, znači jedu nam i puru i ono što inače baš i nije popularno, leću vole jako. Svaki tjedan je zastupljena i svinjetina, i piletina, i junetina, i riba. Svaki tjedan, svakodnevno imamo juhu. Jedan dan je juneća, odnosno bistra, drugi dan povrtna, eventualno dva puta tjedno, grahorice, slanić i leća sa prosom i orzom i svaki dan je glavno jelo. Onda imaju vam voće za užinu što nosu sa sobom i jednom tjedno je kolač koji mi tu pravimo. Školski djelatnici nemaju ništa protiv prijedloga Ministarstva poljoprivrede o uvođenju ribe u školsku prehranu, odnosno o većoj zastupljenosti ribe i ribljih proizvoda u objede i užine đaka. Trebalo bi, riba je zdrava, ali dicama nemaju tu baš naviku jest. A druga stvar, problem je što bi trebalo više filete gdje nema kostiju, jer je jako opasno tako malom djeci i ovdje djeci s posebnim potrebama, tako da nemam tu vele izbora. Recimo sardele ne možemo nikakve male ribice. Osim oslića i bakalara. Naravno, uvijek je to dobra ideja, što više ribe, više ribljih obroka. Evo, mi smo za sad, pošto djeca nisu inače, pretežno zaista nisu ljubitelji ribe, tako da smatramo da im ovo jednom tjedno za početak, za prvi i drugi razred, da je za sad to, ali svakako, zašto ne? Po zakonu bi trebali, ali s obzirom da moramo ići u rekonstrukcije kuhinja, blagovaonica, zapošljavanje novih ljudi, to bi značilo značajna materijalna sredstva, a s druge strane i država je najavila mogućnost da to uvede kao obvezu, odnosno da to onda ide iz troška države i ljudi koji rade i sve ostalo, onda bi, evo, pričekali zapravo da država donese
tu odluku i da onda osiguramo svima prehranu od 1. do 8. razreda. Ovaj prijedlog se odnosi i na uključivanje domaćih proizvođača i lokalnih proizvoda u školsku prehranu, kako bi djeca stekla dobru prehrambenu naviku i prepoznala kvalitetnu hranu od takozvane brze hrane. Stigli smo do sportskih minuta vijesti. Malo nogometaši Skvera plasirali su se na Final Four Kupa Hrvatske i to pobjedom nad Novom Gradiškom rezultatom 5-2. Iako je drugoligaš iz Nove Gradiške čak 2 puta poveo u prvom poluvremenu, iskustvo i kvaliteta ipak su presudili. Pogocima Šimunovića, Đuraša, Kuraje i 2 put Gasmana, Skver na kraju ipak uvjerljiv rezultatom 5-2. Završnica Kupa Hrvatske održat će se sljedeći petak i subotu u Puli. Uz Skver su na Final Fouru branitelj naslova u Kupu, Omiški Olmisum, Šibenska Crnica i Makarsko Novo Vrijeme. Unatoč tome što nismo briljirali stvarno danas, onako na mišiće, na individualnu kvalitetu su igrači iznijeli ovu pobjedu. Mislim da nije bilo lako i ljudi su možda očekivali lakšu utakmicu, ali znali smo mi da je ovo nezgodna ekipa koja ima možda više nogometnih nego fudbal kvaliteta, ali je samim time nezgodnije jer se teško pripremi zadnju. S druge strane, čestitke Novoj Gradiški, bili su stvarno dobri i eto, vodili su nas i mogli su, zakomplicirali su utakmicu dosta, mogli su još više, ali na kraju cijele priče jedino što je važno i najvažnije je da smo se mi plasirali na Final Four. Ostaćemo još kratko na futsalu i još jednom velikom uspjehu hrvatskog sporta. Omiški klub Olmisum večeras igra prvi susret elitne runde Lige prvaka i to kod aktualnog prvaka Europe portugalskog Sportinga. Utakmica je na rasporedu od 20 sati. Drugi je susret već sutra protiv ruskog Ekaterinburga, a treći u nedjelju protiv nizozemskog Hovokuba. Sve utakmice igraju se u Lisabonu. Vaterpolisti Jug Adriatic Osiguranja na gostovanju su u Bukureštu u sklopu 4. kola LEN Lige prvaka. Pobjedili su momčad Stea UE rezultatom 10-8. Jug je bio favorit u ovom susretu, no do pobjede su došli nešto teže nego što se očekivalo. No ne čudi to obzirom na vaterpolski ritam ovih dana. Podsjetimo, u sklopu regionalne lige odigrali su 6 utakmica u 4 dana. Momčad Vjekoslava Kobeščaka mirno je držala vodstvo u prvoj četvrtini, no u drugoj i trećoj postigli su samo 1 pogodak, tako da je vađenje uslijedilo u zadnjih 8 minuta. Toni Popadić upisao je 15 obrana, a najbolji strijelac bio je Maro Joković s 3 pogotka. Nakon 4 odigrana kola Jug ima 3 pobjede i 9 bodova, a u sljedećem kolu 15. prosinca gostuju u Beogradu kod Crvene zvezde. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija ponovno je na velikom natjecanju. Nakon bronce na prošlogodišnjem euru, od 18 sati igraju prvi susret svjetskog prvenstva u Španjolskoj, a protivnik je Brazil. U skupini su još s Paragvajem i Japanom. Ovo je rezultat našeg rada, da smo ovdje bez kvalifikacija, znači kao rezultat osvojene medalje, i to je na neki način nagrada curama. Prva nagrada u nizu, nadam se, koje će oni sami sebi stvoriti govoreći u sportskom dijelu. A da, sigurno da su nam utakmice sa Slovenijom bile dobar test naše forme i da su nas na neki način napunile samopouzdanjem. To što kažete za utakmicu sa Brazilom, definitivno da je jako bitna ta prva utakmica, međutim cure su i u travnju pokazale da se mogu s njima boriti, tako da vjerujem da nas očekuje još jedna dobra borbena utakmica, pa ćemo vidjeti. Vrijeme je za servisne informacije, ostanite s nama. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra će bez struje biti u Župi Dubrovačkoj sljedeće ulice: put Svetog Ilije i put Svetog Luke od kućnog broja 20 do kućnog broja 33. Planirano trajanje radova je od 8 do 11 sati. Također će se od danas do 8. prosinca raditi zamjena brojila električne energije u ulici od izvora. Radovi će se obavljati od 8 do 18 sati, uključujući i subotu. Brod za Elafite zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta danas neće isploviti. Brodska linija 807 Dubrovnik Koločep Loput Suđurač u prekidu je zbog loših vremenskih uvjeta. Dežurna ljekarna je kod zvonika.
Kuna je na tečajnoj listi Hrvatske narodne banke utvrđenoj u srijedu, a u odnosu na tečajnu listu od utorka oslabila prema svim važnim inozemnim valutama, pri čemu prema euru za 0,10%. Srednji tečaj eura na jučer utvrđenoj tečajnici Središnje banke koja se primjenjuje od četvrtka iznosi oko 7,53 kune. To je ujedno i najviši srednji tečaj zajedničke europske valute u više od 6,5 mjeseci, odnosno od 13. svibnja. Kuna je u odnosu na američki dolar oslabila za 0,41%, švicarski franak za 0,20%, a britanska funta za 0,15%. Od danas će se tako primjenjivati srednji tečaj franka od 7,23 kune, funta od 8,86 kuna i dolar od 6,64 kune. Pri tom tečaj franka dosegnuo je najvišu razinu od lanjskog 20. travnja, kada je iznosio 7,24 kune. I dok se na društvenim mrežama često govori o velikim projektima kao što su putovanja u svemir i slično, ovih dana pažnju mnogih zaokupirala jedna mikroskopska naprava. Ostanite s nama. Američki znanstvenici sa sveučilišta Princeton i Washington napravili su mikroskopsku kameru ne veću od zrna soli, ali koja može snimiti fotografije u boji koje se kvalitetom ne razlikuje od standardnih leća o kamerama koje su 500.000 puta veće. Nova mikroskopska kamera nema probleme koje su imale prijašnje mikrokamere, a koje su hvatale iskrivljene i mutne fotografije s vrlo ograničenim vidnim poljem. Ova nova mikrokamera mogla bi omogućiti super malim robotima da osjete okolinu ili čak pomoći liječnicima da otkriju probleme unutar čovjekovog tijela. Kod klasičnih kamera i fotoaparata koristi se serija zakrivljenih staklenih ili plastičnih leća koje se koriste za stavljanje u fokus ulazne svjetlosti na digitalnom senzoru. Za usporedbu, ova nova sićušna kamera koju je razvio znanstvenik Ethan Tseng sa svojim timom koristi se posebnom metapovršinom koja je prožeta s 1,6 milijuna cilindričnih stupića svaki veličine virusa HIV-a i koji mogu modulirati ponašanje svjetlosti. Isti tim znanstvenika trenutno radi na dodavanju računalnih sposobnosti toj kameri kako bi dodatno poboljšali kvalitetu fotografija, ali ugradili mogućnost otkrivanja objekata što bi povećalo mogućnost praktične upotrebe te kamere. I sutra su moguća grmljavinska nevremena, navečer posvuda hladnije. Slijedi vremenska prognoza. Jutro je bilo pretežno oblačno s kišom, lokalno obilnom, osobito na Jadranu i uz njega. U drugom dijelu dana duž obale nevere, osobito u Dalmaciji. Na Jadranu umjereno i jako jugo, južni i jugozapadni vjetar, na sjevernom dijelu do kraja dana okrenut će na buru. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica 14, Gorica, Župa Dubrovačka 13, Gruda, Cavtat 14, Korčula 16, Trsteno 14, Mljet 13, Lastovo 15, Ploče, Ston 14, te Metković 13 Celzijevih stupnjeva. Sutra u prvom dijelu dana pretežno oblačno s kišom, a u Dalmaciji i grmljavinom. Do kraja dana oborina će prestati u većini krajeva osim na jugu zemlje. Na Jadranu umjerena i jaka bura s olujnim udarima, na jugu u prvom dijelu dana jugozapadnjak i jugo. Jutarnja temperatura zraka između 6 i 12, a dnevna od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva. Na večer posvuda osjetno hladnije. Nepovoljne biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će posljedica atmosferskih nestabilnosti i užine. Takve vremenske prilike kod meteoropata mogu pridonijeti slabijem raspoloženju, umoru, razdražljivosti i glavobolji. Utjecaj vremena osjećat će i kronični bolesnici, pa im se preporučuje izbjegavanje suvišnih napora. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima. Natječaj za stanove za mlade objavit će se nakon sljedeće sjednice Gradskog vijeća, rekao nam je gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković. O proračunu i drugim aktualnim temama za koji trenutak gradonačelnik odgovara u emisiji Na dnevnoj bazi. Hvala na pozornosti i ostanite s nama.